Ovdje Haris Sultan i sječak koji ste upravo vidjeli. To je bila Švedska i siguran sam da ste me mnogo puta čuli kako govorim da je Švedska izgubljena. Za nju se više ne isplati ni borit. Znam da imam pristranost kao netko izvana i siguran sam da ljudi u Švedskoj to ne žele čuti, ali dobra vijest je da se oni zapravo bore. Podijelio sam ovaj tweet prije nekog vremena. Nekoliko puta, pogledajte ovo. U Švedskoj eksplodira više bombi nego u Afganistanu i Pakistanu zajedno. Kako je ova zemlja prije samo 15 godina od jedne od najpoželjnijih za život došla do 30 bombaških napada mjesečno? Iskorištavaju mir. U Švedskoj 79% izbjeglica odlazi na odmor u zemlje iz kojih su pobjegli. Nije li to nevjerojatno? Poslušajmo Vizigrada kako intervjuira Luisa. On je bivši musliman iz Jemena. Poslušajte ga. Bio si islamist? Da. Zar ne? Priča o uspješnoj integraciji? Da, ali ja sam anomalija, ja sam iznimka. Louis Ahmed, jemenski kreator sadržaja koji je također bio bivši izbjeglica u Švedskoj. Drugi najveći broj bombaških napada u zemlji koja nije u ratu odmah iza Meksika. Osjećala sam se kao da su me maknuli s Bliskog istoka iz Jemena i smjestili u središte Islamska država Iraka i Sirije A. Svaki praznik avioni lete iz Švedske natrag u Siriju, Irak. Ako Švedska počne spriječavati ljude da se vraćaju u Švedsku i zapravo ih ispitivati, čekaj, vratio si se u Siriju, nemaš osnovani strah od progona, onda nisi izbjeglica. U Švedskoj i Europi nema multikulture, već disfunkcionalna paralelna društva. Zašto mnoge djevojke u Bajkongu ne počine samoubojstvo? Što znači djevojke s balkona, a to su zapravo djevojke koje su bačene s balkona jer su okaljale čast obitelji. Duboko problematičan društveni eksperiment koji neće dobro završiti. Pucnjava i smrtonosni napad kamionom u Švedskoj. Paljenje Kurana izazvalo je 4 dana nasilnih sukoba u nekoliko gradova. Salvan Momika, koji je palio Kuran, ubijen je u Švedskoj nakon što mu je odbijen azil. Nije li to nevjerojatno? Dali su azil Islamska država Iraka i Sirije u talibanima, islamističkim džihadistima, ali ne bivšem muslimanu koji je bježao od progona. Javno je ponavljao da će biti ubijen i na kraju je stvarno ubijen. Takva je Švedska. Većina problema na zapadu su samo nametnuti, kao da žele vlastito uništenje. Zato se pojavljuju treće strane, nekada krajnje desne populističke stranke koje sada postaju prve ili druge najveće u svojim zemljama. U zadnjem videu pokazao sam kako će se to uskoro dogoditi u Australiji. Stranka Jedna nacija Pauline Hansen u Australiji desetljećima je bila marginalna politička opcija. Mislim da će postati druga ili najveća politička stranka u Australiji. Kao što je reformu činio u Ujedinjenom kraljevstvu, isto čini stranka Marine Le Pen u Francuskoj i Alternativa za Njemačku u Njemačkoj. To se događa diljem svijeta, a dobra vijest je da će se to uskoro dogoditi i u Švedskoj. Više o tome, hajde da završimo ovo. Hoćete li moći naučiti milijune muslimana da bi trebali prihvatiti spaljivanje Kurana? Sinoć je ubijen u stanu. Rekla bih da je to najteža pogreška u povijesti Švedske. Vidjela sam kako švedska vlada i švedski sustav podbacuju i izdaju vlastiti narod i više im nisam mogla vjerovati. Pomislih ako ovako postupate prema Šveđanima koji su izgradili ovo carstvo, kako ćete tek mene tretirati u buduće. Ali ovaj razgovor se u Švedskoj vjerojatno neće voditi do možda 230. godine, a meni je već dosta čekanja na Šveđane. Švedska je bila prva europska zemlja koja je dopustila šerijatske patrole. Ženama u Švedskoj se kontroliraju i ograničavaju životi. Ovi obrasci podsjećaju na rodni apartheid, a utječu i na žene i na djevojčice u nekim predgrađima. Pogledajte ovdje. Grupa religioznih mladića na kraju je pronašla ovo mjesto i sada zaustavljaju djevojke na putu prema zabavi i pokušavaju ih uvjeriti da ne idu. U miru. Neka bude s vama. Idemo, maknite tu kameru. Izvadit ćemo ovu kameru. Osjećamo se izdano. Moj život se raspada. Nitko ništa ne radi po tom pitanju. Razbit ću ti prozore, pazi se večeras. Nećeš moći spavati. Tvoj će prozor biti razbijen večeras. Čekaj, vidjet ćeš. Ja mrzim pse. Susjedi su iznervirani što živi sama, što ima pse, što se u islamu smatra nečistom životinjom.
što pije vino na trijemu sa svojim prijateljicama. Mogla bi doći kući i zateći uništeno cvijeće i razbijene stvari. Nisu određena tumačenja islama. Muhamed je mrzio pse. Vjeruju da anđeli ne ulaze u kuću ako imate pse. Muhamed je to prema njima izmislio. Židovi su ga tražili objašnjenje biblijskih stihova i testirali ga jer su bili dobro upućeni. Ako si pravi poslanik istog Boga kojeg mi štujemo, onda bi trebao znati za te stihove. Čekali su 3 dana, a Muhamed je bio, kako da im kažem? I onda kasnije Muhamed je rekao da će mu doći anđeo Gabriel i objasniti mu te stihove. Kažu da anđeo Gabriel nije došao jer je u kući bio mali psić i navodno se boji malih pasa. Dakle, on je to jednostavno izmislio, samo je izmislio i mi sada moramo s tim živjeti. Kad sam došla kući, da, stvari su uništene. Oni su to dozvolili. Nekoliko žena je došlo na moj trijem da mi drže predavanje o tome kako ovdje ne smijem piti alkohol. Ne smiješ ovdje piti. To je prokletstvo. Kad ih je manje, tako se ponašaju kao, mi smo tako nevini, molim te, i osjećaš se loše. Dobro si. Zašto maltretiramo ovog Abdula? Zašto maltretiramo ovu Salmu? Ne, ali kad ih je više, to rade. Više puta su mi govorili da moram pronaći muža. Trebaš muža. Moj brat je slobodan, ali moraš staviti pljeskavicu. Tko je to rekao? I muškarci i žene su to rekli. Žena, da. Norveška žena. Navečer na javnim mjestima vidimo tek poneku ženu. Zbogom broj 4 gotovo nitko ne izlazi na kraj s tim. Školski autobus Al-Azhar prevozi djecu iz susjedne osnovne škole do škole u Tenti i Rinkebiju. Djevojke ulaze na stražnja, a dječaci na prednja vrata autobusa. Znanstvenica Devin Rexvid to uspoređuje s autobusima u Alabami 1950-ih. Crni putnici morali su sjediti straga u autobusu, a bijeli sprijeda. Ova predgrađa su nažalost osvojena zemlja i izgubili smo kontrolu nad njima. Dakle, to je bila Švedska i vidjeli smo iznova i iznova kako se naše glavne političke stranke stalno povlađuju tim stranim, neprijateljskim, primitivnim, barbarskim kulturama. Prvo su ih pustili unutra, zatim u svoja društva, a potom manipulirali javnošću, navodeći ih da se osjećaju krivima što ih ne prihvaćaju. Evo, to je ukratko islam za vas. Vidjeli smo novi fenomen u gotovo svakoj zapadnoj zemlji, kao što sam rekao u zadnjem videu. Sada gledamo na pojavu francuske stranke koja bi mogla postati druga ili čak najveća politička stranka u Australiji. Jedna nacija, Pauline Hanson. To nije slučajno, to smo vidjeli u Ujedinjenom kraljevstvu tijekom reforme. Čak i zeleni, ne volim zelene. Ali prema nekim anketama postali su druga najveća politička stranka. Sada su oni prava ljevica, ne laboristi, a Torijevaca više nema. To smo vidjeli u Francuskoj s Marinom Le Pen i u Njemačkoj s Alternativa za Njemačku OM. To se događa svuda, pa zašto ne i u Švedskoj? Dopustite mi da vam predstavim švedske demokrate. Dopustite mi da vam kažem tko su oni. Švedske demokrate su prije nekoliko desetljeća počele kao marginalna stranka, kao i mnoge druge u zapadnim zemljama. S vremenom su se približili glavnoj političkoj struji i odbacili dio statusa izopćenika do kasnih 20-ih ovog stoljeća. Zašto se to događa? Vidite li povezanost? Sada su treća najveća stranka u Švedskoj. Njihov uspon uspoređuje se s europskim desničarskim anti-imigrantskim pokretima poput Alternativa za Njemačku, a i stranke Marine Le Pen. Ili reformu, trend koji je vidljiv u više zemalja, ne samo u Švedskoj. Pitam se zašto je to tako. Pitam se zašto ti izuzetno prosvjećeni bijeli europljani. Odjednom su populistički nacionalisti. Pitam se zašto. To nema nikakve veze s tim šerijatskim patrolama, zar ne? Ali u svakom slučaju, evo nekih dobrih vijesti. Na izborima 2022. švedski demokrati osvojili su oko 25% glasova i postali druga najveća stranka u zemlji. Time su osvojili 73 od 349 mjesta u Riksdagu. Priješli su iz političke izolacije do stvarnog utjecaja nakon 2022. Podržavaju centar desnicu prema Tito sporazumu, a ankete sredinom 2025. daju im 20-23% podrške birača. Ne vjerujem u to, jer te ankete iznova i iznova podcjenjuju popularnost desnih populističkih stranaka, a preuveličavaju popularnost glavnih političkih stranaka.
Nemojte se iznenaditi ako broj poraste na 30-35% i kad se to dogodi, bum, to je kraj globalističkog, marksističkog, islamistički vođenog svjetskog poretka. Dopustite mi da vam predstavim Denisu Westerberger, koja je vođa ili jedna od vođa švedskih demokrata i održala je oštar govor koji je uznemirio mnogo ljudi. Video je dug, pokušat ću ubrzati. Što se dogodilo sa Švedskom, na to se želim usredotočiti u ovom govoru. Kako je Švedska mogla od jedne od najsigurnijih i najbogatijih zemalja na svijetu postati upozorenje za ostatak svijeta. Ali, možda i najvažnije, kako možemo vratiti izgubljenu Švedsku. Kad pomislim na Švedsku prije migracija, kaosa i problema, na Švedsku koju možda nikad nisam doživio, pitam se kako su političari mogli dopustiti da stvari odu tako daleko. Osjećam tugu i zbog svoje generacije koja je morala odrastati u ovom kaosu, ali i zbog generacije koja je gledala kako političari donose odluku za odlukom koje su uništavale našu zemlju. Osjećam ljutnju jer nije moralo biti ovako, ali i nadu jer mi, švedski demokrati, imamo jasan plan za obnovu i sigurnost Švedske. Što se zapravo dogodilo Švedskoj i zemlji? Gdje ste mogli ostaviti vrata otključana i poslati djecu kod susjeda da se igraju? Gdje su djevojke mogle kasno navečer ići kući podzemnom bez uznemiravanja? Što se dogodilo s državom gdje je mladima najveća briga bila loša ocjena u školi, a ne da ih opljačkaju ili im prijete na povratku s nogometnog treninga? Ovo je Švedska gdje je jedno ubojstvo potreslo cijelu naciju tjednima. Jedna stvar koju nikada ne smijemo učiniti je prihvatiti novu Švedsku. Ne smijemo prihvatiti stvarnost gdje se roditelji boje pustiti djecu van zbog bandi u četvrtima. Ne smijemo prihvatiti da se djevojke boje kretati noću, bez obzira na sprejeve za samoobranu. Ne smijemo prihvatiti rastuće protusvjetske osjećaje zbog kojih dječaci od 8 godina bivaju ponižavani i opljačkani samo zato što su Šveđani. Kada se raspravlja o tome kako je ovaj razvoj uopće moguć, kako se to moglo dogoditi, stare stranke radije šute. Jer je odgovor vrlo jednostavan, ali nekima neugodan. Za nas ovdje to je vrlo jasno. Švedska je u toj situaciji jer su to dopustili stari političari i stranke. Zanemarili su probleme i hvalili raznolikost dok su bili izvan svojih predgrađa. Stvarnost se raspadala. Otvorili su granice i srca, ali su zatvorili oči pred posljedicama koje su pustili unutra. Ljudi s vrijednostima i stavovima o ženama koji nemaju mjesta u Švedskoj, bez ikakvih zahtjeva i bez zaštite vlastitog naroda. Ali sada smo mi ovdje i znate što? Sada mi preuzimamo, mi čistimo njihove pogreške, mi osiguravamo da kriminalne bande sada završe iza rešetaka i tamo ostanu. Mi osiguravamo da oni koji ne poštuju Švedsku ne ostanu ovdje. Nešto oko čega moramo biti vrlo jasni jest da su ove ulice naše, ova zemlja je naša. Naši preci su izgradili ovu zemlju trudom, krvlju i ljubavlju. A sada je na nama da je branimo, da se zauzmemo za Švedsku, da zaštitimo sigurnost, slobodu i budućnost Švedske. Je i uvijek će biti naša zemlja. Još jedna bitka koju moramo voditi za Švedsku je borba protiv islamizma. Mnogi političari i s lijeva i s desna, kao i liberali, čini se da ne shvaćaju ozbiljnost situacije ili se barem ne usuđuju suočiti s njom. Velika prijetnja koju islamizam predstavlja švedskom društvu. Jer, budimo iskreni, migracija nije donijela samo ratove bandi, već je sa sobom donijela i kulturu koja ovdje ne pripada. Religija koja je često u suprotnosti s našim švedskim vrijednostima. Netko to mora reći. Islam nema mjesta u civiliziranom svijetu. Točka. Ako Švedska postane muslimanska, ne bi tamo mogla stajati s plavom kosom i držati govor. Tako je, dečki, nema više eksperimentiranja. Svaku zemlju koju pogledate, pogledajte što je Islam učinio toj zemlji, svakoj pojedinoj zemlji, bez iznimke. Zapravo, muslimani u zapadnim zemljama ponašaju se još gore nego u svojim matičnim zemljama. Znate li zašto? To je zato što stvaraju paralelnu kulturu u kojoj su uvijek defenzivni,
u kojoj se uvijek suprotstavljaju domorodcima, lokalnom stanovništvu i to vide kao neku vrstu borbe između dobra i zla, kao da moraju osigurati da islam pobjedi nad nevjernicima. Kažem vam, britanski Pakistanci ponašaju se puno gore nego domaći Pakistanci u Pakistanu, jer u Pakistanu nisu toliko nesigurni u svoju vjeru kao što su u zemlji nevjernika. Nisu. Koga bi preobraćali? Zašto u Pakistanu nema dava mladića? Postoje dava mladići, ali srednjoj klasi i eliti to nije važno. Ali kad ih pustiš u civilizirani svijet, neki izmaknu kontroli. Dakle, ne samo islamizam, islam točka, nema mjesta u nijednoj civiliziranoj zemlji. Švedska ne bi trebala biti mjesto gdje žene nose burke, učiteljice veo ili se grade ogromne džamije. Škole bi trebale nastaviti posluživati svinjetinu. Policajci ne bi smjeli nositi odjeću od koje su žene u drugim zemljama pobjegle. Niti bismo trebali dopuštati gradnju džamije kako bi se zemlja vraćala unatrag. Moramo se usuditi učiniti neugodno i reći da je granica dosegnuta. Ne želimo islamizam, ne želimo kulturu dominacije i mizogini pogled na svijet. Ne želimo ljude koji govore na zvučniku u autobusu, viču u učionicama, obrezuju djecu ili prisiljavaju žene da se pokrivaju. Pošaljite ih van i vratite. Švedska je poznata po redu, kratkim suknjama djevojaka i snažnom osjećaju zajedništva, jačem nego drugdje u Europi. Obećavam da ću se boriti da svaka džamija povezana s ekstremizmom bude srušena. Molim te, učini to. Vjerujem da ima više džamija nego što mislimo. Nedavno se pojavila vijest o 7-godišnjoj djevojčici podvrgnutoj genitalnom sakaćenju u džamiji u Švedskoj. Takve stvari ne smiju biti kod nas. Mogu vam zaista obećati da Švedska nikada neće postati muslimanska zemlja. Mi, mladi Šveđani, to ćemo riješiti. Poruka mi je jasna. Ako želite nazivati Švedsku svojom zemljom, onda se morate prilagoditi. U suprotnom, slobodno uzmite prvi let iz zemlje. Švedska je vrijedna zaštite. Ako ne možete platiti let, mi ćemo ga osigurati. Prije godinu dana bio sam na ovakvoj pozornici kao novoizabrani predsjednik i govorio o Švedskoj. Bilo je više ljudi u publici jer je bila subota i nisu bili mamurni. Gosti u hotelskim sobama mogu ovo kasnije poslušati. Govorio sam o nekadašnjoj Švedskoj, svojim vizijama i nadama za budućnost, a mnogo se toga od tada promijenilo. Proveli smo reforme koje mijenjaju zemlju. Od te je 2022. prepolovili smo smrtonosno oružano nasilje, pojačali kazne, udvostručili si ih za bande i uveli doživotne kazne za silovatelje. Napokon smo počeli kontrolirati neodgovornu imigracijsku politiku koja je desetljećima uništavala zemlju, a azilantska imigracija je sada na najnižoj razini u moderno doba. Deportacije su u porastu, smanjili smo naknade, povećali uvjete i počeli uklanjati birokratske gluposti koje su prije ometale deportacije. Također znamo da posao nije gotov i da u švedskoj migracijskoj politici još ima mnogo toga za promijeniti. Jedan od najočitijih primjera toga svi smo mogli vidjeti. Prije nekoliko tjedana 16-godišnja Maja podijelila je svoju priču koju želim ovdje podijeliti s vama. Danas. Maja se vraćala kući sa svog honorarnog posla, razgovarajući telefonom sa svojom djevojkom. Kao i mnoge djevojke, radimo to da se osjećamo sigurnije. Ali dok se vraćala kući i ušla u podzemni prolaz, dogodilo se nezamislivo. Muškarac je dotrčao do nje, napao je i silovao. Na telefonu je Majina djevojka koja je svjedočila dijelu napada. Prema medijima, muškarac je Yazid Mohamed, usamljeni migrant iz Eritreje. Policija je uhitila Yazida Mohameda nakon što se nekoliko dana nakon napada pojavio u Majinoj školi. On je pritvoren. Kasnije je oslobođen na okružnom sudu i pušten, unatoč snažnim dokazima. Ja sam pratio taj slučaj, mislim da je to onaj gdje su rekli da nije trajalo dovoljno dugo. To je rekao sudac. To je onaj sa svjetskih naslovnica. Pogledaj kako je strašno. Yazid Mohamed, kako tipično. Spomenuti su muškarci koji su glasali za njegovo oslobađanje. Što možemo pretpostaviti, socijaldemokrat i član centra. Nakon toga, Meza još nekoliko puta susreće svog silovatelja u rodnom gradu, ali slučaj dolazi na žalbeni sud. Mohamed je osuđen za napad, silovanje, pa kakva je njegova kazna? 3 godine zatvora i bez deportacije,
Unatoč tome što nema švedsko državljanstvo, silovanje nije smatrano dovoljno teškim da bi bio deportiran. Yazid Mohamed će sada ili za nekoliko godina biti pušten iz zatvora i moći će slobodno živjeti u Švedskoj. Ovaj slučaj je samo jedan od mnogih koji pokazuju veliku izdaju migracijskih politika stare stranke prema nama, djevojkama. Da nam je sigurnost u vlastitoj zemlji oduzeta, jer socijaldemokrati i umjerenjaci odbijaju otvoriti oči pred očitom prijetnjom koju bi migracije donijele. Nadam se da vas je sram, Yazide Mohamede i svi drugi strani silovatelji u Švedskoj. Želim reći da će vas, kad švedski demokrati preuzmu vlast za manje od 10 mjeseci, protjerati bez obzira na švedsko državljanstvo, jer ćemo pobijediti na sljedećim izborima i osigurati Jimmyu Akessonu mjesto premijera. Ali to se neće samo dogoditi. Za to je potrebna snaga, predanost i uvjerenje, a ta snaga je u nama. Jer mi, mladi Šveđani, nismo samo budućnost Švedske, već i pokretačka snaga pokreta. Mi smo generacija koja odbija šutjeti dok naša zemlja propada. Generacija koja će se boriti u školama, na trgovima, u raspravama i na društvenim mrežama. I mi smo tisuće mladih strastvenih za isto. Pobijediti na izborima, apsolutno, ali i vratiti Švedsku te našoj i budućim generacijama, dati budućnost u koju vrijedi vjerovati. I dopustite mi da budem jasan. Mladi Šveđani bit će značajan i snažan dio izborne kampanje švedskih demokrata. Pokazat ćemo Švedskoj da mlada generacija podržava promjene koje su započele posljednjih godina sadašnjom suradnjom i zaista se zalaže za potrebnu transformaciju. Unatoč mom, možda pomalo distopijskom govoru ovdje danas, zapravo imam nadu za budućnost. Nadu dobivam kada putujem i susrećem tisuće mladih koji se, poput mene, svakodnevno bore za Švedsku. Kada vidim naše politike i pozitivne rezultate anketa prije idućih izbora. Osjećam optimizam za budućnost ako nastavimo mijenjati Švedsku ovim tempom i još ga povećamo nakon izbora. Imam svjetlu perspektivu, moja nada i nešto u što iskreno vjerujem jest da će za moju buduću djecu ratovi bandi biti samo naslov poglavlja u povijesnim knjigama. Masovno useljavanje je samo upozorenje. Moji sinovi ne bi trebali strahovati od imigrantskih bandi samo zato što su Šveđani. Želim da moje kćeri mogu sigurno hodati kući noću bez straha. Za to se borim. Za to se svi sada borimo. Vraćamo svoju Švedsku. Za one koji su to iskusili i vidjeli nestanak, te za nas koji to nismo doživjeli. I za djecu koja će jednog dana odrastati u obnovljenoj Švedskoj. Jer će Švedska opet biti Švedska, hvala vam. Žao mi je, morao sam vam pustiti cijeli govor jer je snažan. Bio je to video preveden umjetnom inteligencijom pa niste mogli čuti pljesak, ali to se događa posvuda, ljudi, događa se posvuda. Odjednom najprosvjećeniji ljudi na svijetu koji otvaraju svoje granice, koji otvaraju svoje četvrti, koji otvaraju svoja srca ljudima iz cijelog svijeta, u jednoj generaciji postaju sve nacionalistički, plemenski i zaštitnički prema svojoj kulturi. Zašto? Zato što im je rečeno da su, znate, svi ljudi jednaki. Neka svi pjevaju, kumbaju, ali to ne ide tako. Neke kulture su barbarske, primitivne, arhaične i drevne i nemaju mjesta u civiliziranom svijetu, a islam je jedna od takvih kultura, zato držite islam izvan svoje zemlje.